to je projekt koji smo naslijedili, učili smo sve što možemo da ga dovršimo i da ga se pusti u rad. Jer svaka druga alternativa zapravo za građane grada Zagreba bila štetna. Nakon podužeg iščekivanja, evo mogu reći konačno da je jučer dobivena zadnja dozvola za rad sljemske žičare, tako da to je znači dozvol za rad od strane ministarstva mora, prometa i infrastrukture, tako da mogu najaviti da su time sveće, da su se time stekli uvjeti za puštenje žičare u rad i on će sutra u podne biti svećeno pušten u rad. A za građane će oni početi redovno raditi od četvrtka ovaj tjedan. Znači sutra će biti podne svečano otvorenje, naravno za predstavnike vas medija i druge dužnosnike. S druge strane, žičara će, kažem, redovnim radom početi od četvrtka i bit će otvorena radnim danom od 9 do 17 sati, a vikendom od 8 do 18 sati. Ona će, još bi iskoristio priliku da raščistimo sada neke stvari na ovoj konferenciji za medije. Naime, ukupna cijena žičare je trenutno 537 milijuna kuna. Znači, ove neke informacije koje se često spominju u medijima, oko 700 nešto milijuna kuna, uključuju i PDV, međutim, budući da je ZET, investitor žičare, on je, ZET se nalazi u sustavu PDV-a, tako da taj PDV trošak treba odbiti. Znači, on nije stvarni trošak. I u tom smislu, finalno, znači, cijena žičara je 537 milijuna kuna. I ono što isto tako mogu, nažalost, reći, sve analize koje smo radili u ovih zadnjih mjeseci, da vjerojatno niti 1% investicije od ovih 537 milijuna kuna neće biti vraćeno iz prihoda koje će žičara ostaviti. Znači, kapitalna investicija, kapitalni troškovi, žičare će biti pokriveni od strane iz proračuna grada Zagreba, znači od strane građana grada Zagreba, kroz poreze i prireze koje taj proračun